Pulsevich. Dvadeset peti lipnja 2021. godina. Nakon jakog toplinskog vala u Zagreb stiže nevrijeme, kao što vidite na snimci. Puše već. Dokaz da stiže nevrijeme. Uf. Uf. To će kratkotrajno biti. Prema nekim prognozama već će idući tjedan biti opet vrućine. 25. lipnja 2021. Da se malo smirilo puhanje. Ostatak poslije.